Što je poremećaj slušnog razumijevanja? Poremećaj slušnog razumijevanja je sinonim za prepoznatljivi poremećaj slušne obrade, APD. To je teško stanje koje ometa način obrade zvuka, tako da komunikacija postaje mnogo teža. Osoba s APD-om može imati problema s razumijevanjem rečenica uputa telefonskog razgovora i još mnogo toga a to često dovodi do izazova u školama i lošeg usvajanja jezika za djecu. Stanje može ostati ili se može pojaviti u odrasloj dobi i stvoriti trajne izazove u komunikaciji u svim aspektima života. Ne postoji i niti jedan jedini uzrok poremećaja slušnog razumijevanja i liječenja, iako tretmani i obuka mogu uvelike poboljšati sposobnost uspješnog navigiranja u svijetu razgovora. Mora se razumjeti da poremećaj slušnog razumijevanja nije nedostatak sluha. Osobe s ovim stanjem obično imaju normalan sluh, ali kad im uši primaju zvukove, brzina kojom se ti zvukovi tumače kao smislene riječi ili rečenice mnogo je niža od normalne. U djece to često dovodi do ponašanja u školama koje se može pogrešno diagnosticirati kao drugi problemi djeca mogu biti odbačena kao distractible, ble, drzak za neuspjeh da slijedite upute, disleksic, siromašni učenici, poremećaj pažnje nedostatak hiperaktivnosti ili ispod razreda. Toliko učenja u učionici ovisi o tome kako učitelj govori i dijete razumije ono što je rečeno da nije teško razumjeti zašto djeca sa pd brzo zaostaju. Neke od stvari koje se javljaju a koje mogu uzrokovati probleme s razumijevanjem ili obradom, uključuju jednostavno nerazumijevanje riječi, miješanje riječi, smanjeno slušanje kada postoji velika buka u prostoriji, kao od navijača, računalnih monitora i sl. ili zbog toga što nisu naučile riječi zbog UADP. Nadamo se da će se ovaj uvjet brzo pronaći, a certificirani audiolozi mogu ga diagnosticirati kada se postavi dijagnoza život se može znatno poboljšati jer je to zaštićeni invaliditet u školskom okruženju učenicima se mora pružiti potpora i obrazovanje a oni obično dobivaju posebnu obuku raznih vrsta i posebne prilagodbe poput preferencijalnog sjedenja kako bi se smanjio nedostatak razumijevanja odrasla osoba s ovim stanjem bilo iz djetinjstva ili tek razvijenog također treba podršku pomoć se obično dobiva dijagnozom od audiologa i nastavlja s tim specijalistom ili terapeutom govornog jezika postoje razne prilagodbe koje su korisne za odrasle neki povećavaju količinu uređaja kao što su telefoni za jasnije slušanje drugi mogu biti smjernice za davanje uputa u pisanom obliku a drugi mogu biti upotreba čepova za uši u bučnom okruženju Uvijek postoji li probno razdoblje s prilagodbama kako biste saznali koje su najučinkovitije. Nažalost, poremećaj slušnog razumijevanja nije izlječiv, ali mnogi ljudi imaju produktivne i uspješne živote s promjenama u svojoj okolini. Djeca koja pokazuju rano stanje u veće su prednosti, na neki način, od odraslih osoba koje nisu imale dijagnozu u djetinstvu odrasli s takvim stanjem mogu imati životne negativne poruke o sposobnostima, posebno i škola i roditelja. Oporavak od tih poruka je težak i zahtjeva vrijeme.